predstavljanja programa Hrvatske demokratske zajednice za izvanredne parlamentarne izbore 11. rujna. Danas smo ovdje u stranci održali jedan sastanak sa praktički svim kandidatima na listama Hrvatske demokratske zajednice. Izložili smo koncept kampanje, strategiju po pojedinim izbornim jedinicama, strategiju za 11. izbornu jedinicu, korištenje preferencijalnog glasovanja, mislim da će to biti vrlo dobro, i dati ćemo mogućnost našim stvarno kvalitetnim kandidatima koji su izvrstan spoj onoga što sam rekao prije nekoliko tjedana još unutar stranačkoj kampanji, spoj iskustva, spoj mladosti, spoj dokazanih, angažiranih ljudi i u profesionalnom smislu i u političkom smislu, i vidim da su reakcije i na liste kandidata i na glavne smjernice programa pozitivne. Očekujem angažiranu kampanju u svim izbornim jedinicama. Jučer smo to započeli na Hvaru u 10. izbornoj jedinici, mislim da je bilo jako dobro, i u konkretnom smislu poruka ravnomjernog regionalnog razvoja i za one dijelove Hrvatske koji nisu u jednako privilegiranom položaju. Optimističan sam, mislim da smo se vrlo brzo konsolidirali i da HDZ zajedno sa partnerima u ove izbore ide na pobjedu. Ovo je prvi takav sastanak koji je održan, s obzirom su liste tek nedavno sastavljene. O čemu je još bilo riječi? Jesu li se javljali pojedini kandidati, jesu li imali kakve pitanja, dvojbi? Pa naravno da smo i ja kao predsjednik stranke, zamjenik, glavni tajnik, šef izbornog stožera, politički tajnik, izložili smo osnovne smjernice na koji način spojiti aktivnosti kampanje na nacionalnoj razini sa onim aktivnostima koje su na razini izbornih jedinica. Naglasili smo povezanost ovih izbora sa predstojećim izborima koji će biti 19. svibnja 2017. Želimo vidjeti tu vertikalnu povezanost između nacionalne kampanje i prioriteta jedinicama područne lokalne samouprave. Bilo je tu detalja oko korištenja društvenih mreža, kako da imamo koherentni i vizualni identitet i ključne kapitalne poruke od našega slogana, vjerodostojno, koje mislim da pogađa upravo ono što ja želim da Hrvatska demokratska zajednica bude, i kada je riječ o sadržaju i kada je riječ o ljudima koji će provesti program. Djeluju mi svi i počašćeni i zadovoljni što su na listama. Mi smo imali ogroman broj kandidata, dakle nama kao velikoj stranci nije bilo jednostavno napraviti pojedine izbore po izbornim jedinicama, ali mislim da su svi kandidati spremni biti angažirani u sljedećih 20 i nešto dana do početka izborne šutnje. Ipak nisu svi došli, Ivan Šuker, Darko Milinović, jesu li se ispričali? Pa ne samo oni, sve skupa čini mi se 14-15 kandidata zbog drugih obaveza ili činjenica da su bili godišnjem odboru ili nešto, nisu mogli ovdje danas biti, zato imamo razumijevanja. Ono što je važno da su svi upoznati sa temeljnim smjernicama programa, da će ga kvalitetno znati artikulirati u kampanji na lokalnoj razini i da će se voditi jedna korektna kampanja s obzirom na preferencijalne glasove u okviru lista i kandidata HDZ-a. Jedan krug sučeljavanja je odrađen. Želite li ponovno sučeljavanje? Naša televizija konkretno poslala je poziv za 4. rujna. Pa niz je medijskih kuća koje su poslale upite za sučeljavanje, mi ćemo to analizirati, vidjeti što je najprimjerenije, tko se još misli odazvati i na koji način će to pridonijeti kvalitetnoj raspravi. Ja mislim da sam ja kao novi predsjednik HDZ-a pokazao i otvorenost i spremnost da i prije formalnog početka izborne kampanje napravim jedan iskorak koji nisu napravila čak troje prethodnih predsjednika HDZ-a, i mislim da je to jako dobro, to je bilo korisno za hrvatsku javnost. Bit će i brojnih sučeljavanja na kojima će sudjelovati i drugi kandidati na listama i očekujem njihov doprinos. Jeste spremni na još jedno sučeljavanje vi osobno? Ja sam, što se mene tiče, spreman izložiti hrvatskoj javnosti sve ono iza čega stojimo, a detalje ćemo dogovarati.